profesorica, slikarka i pjesnikinja. Mara Grbić, žena čiju dušu ispunjava umjetnost. Gospođo Grbić, oduvijek ste gajali ljubav prema umjetnosti, prema slikarstvu i pisanju. Ali evo, možete li nam za početak otkriti odakle potiče poveznica sa ekonomijom? Pa u suštini ja nisam ni vezana za ekonomiju, ja sam u ekonomiju zalutala. Odnosno, neke životne okolnosti su me dovele u ekonomiju, jer ja sam uvijek željela da se bavim nekom vrstom umjetnosti. Privlačila me gluma, slikarstvo, poezija, književnost u stvari, fotografija, razni ručni radovi, sve što ima vezu sa umjetnošću. Međutim, kad sam završila osnovnu školu, kad je trebalo da upišem srednju školu, pošto potičem iz porodice gdje nas je bilo puno djece, onda je bilo odluka se donosila u kojuću školu više iz praktičnih razloga, poslije koje škole mogu najlakše dobiti posao, pa onda studij. Tako da sam ja završila u ekonomskoj školi, jer naravno poslije ekonomske se najlakše tad zapošljavalo, a onda sam naravno završila na ekonomiji. Tako da ja u stvari nikad me nije ni privlačila ekonomija, ja sam tu igrom slučaja zalutala. I evo, iako su vas životne okolnosti, da kažemo, odvale i putem ekonomije, niste odustali od svoje ljubavi prema umjetnosti. Nagrada Musa Čazim Čatić za dvije pjesme, za pjesmu Zima i pjesmu Mama. Je li ovo nekako nagrada i za sav vaš dosadašnji rad, za sve ono što ste do sada napisali? Koliko vam onako istinski znači ova nagrada? Ova nagrada me baš oduševila, ispunila mi je srce, nekako mi je dala potvrdu da to što pišem da je to dobro, mada je i moja prva knjiga koju sam izdala prošle godine, knjiga poezije za djecu Svaštarica, baš je naišla na dobre kritike i dobar prijem kod publike, kod malih čitalaca, ali jednostavno ovo je jedan konkurs za najbolju pjesmu, neobjavljenu dječju pjesmu u kojem učestvuju već afirmisani, dokazani dječji pisci, gdje je masovnost i ova prva nagrada, naročito što je duplo prvo mjesto, znači dvije pjesme, dvije plakete, to mi je bilo ono, uljepšalo mi je cijeli mjesec, a ne dan. Evo, pomenuli ste sami vašu prvu knjigu, prvo izdano djelo jeste Svaštarica. Dakle, ona svjedoči vašoj naklonjenosti ka dječjoj poeziji. Naravno, ja da vam kažem, ja sam još uvijek u duši dijete i to govori moja biografija u knjizi Svaštarica, gdje piše da sam doživjela svojih već 60 proljeća i da sam djevojčica, ali u tijelu bake. Znači, godine mi ne predstavljaju ništa, ja jednostavno u meni živi dijete i ja svu tu svoju poeziju i inače sam po prirodi naklonjena djeci, volim djecu, obožavam djecu i nekako je sva moja ljubav usmjerena djeci, tako da nije uopšte slučajno da recimo pišem za djecu. A nije ni slučajno da upravo i predajete također kao profesorica u školi, a svakako ne smijemo izostaviti i ono što vi također radite jeste slikarstvo. Kako postižete sve, kako se organizujete s obzirom i na vaše obaveze kao profesorici? Pa znate, ja sam počela isto tako slikat slučajno, jer nisam imala ni jedan čas slikanja kod nekog umjetnika. Imali smo jednu radionicu u školi koju je održala naša kolegica koja slika. Ja sam tu ovako nešto vidjela, nešto dobila informacije od kolegice i kupila prvo platno i boje i počela da slikam. Jer to me od uvijek privlačilo, znači još od djetinjstva i moji radovi su nekad u osnovnoj školi bili izloženi u holu škole. Tako da sam ja jedva čekala tu neku priliku da se iskušam i onda ta prva slika je bila uspješna, svidjela se svima i ta kolegica mi je rekla ti moraš da slikaš, kupuj platna, kupuj boje, slikaj. I to je tako jednostavno krenulo, onda prva slika vuče drugu, druga vuče treću, to je išlo tako lančano da sam ja za dvije godine održala dvije samostalne izložbe. 21. je ovdje bila u holu BKC-a, bile su izložene 54 slike, neki dan sam u šećernici greškom rekla 56, sad se ispravljam.
Jednostavno je to krenulo iz mene i to je ljubav koja vas vuče da odvojite vrijeme. Jednostavno svaki slobodan trenutak vi ćete sjest za platno pa ćete nešto naslikati ili pišem poeziju. Uvijek je nešto, ako nemam vremena da sjednem pred štafela, jer to baš morate odvojiti vrijeme i 2-3 sata recimo sjest da slikate. Ako nemam vremena da odvojim, da sjednem, da slikam, onda ja u glavi smišljam tako te stihove za djecu i tako. Evo, možemo li u narednom periodu očekivati neku novu izložbu ili možda drugu knjigu? Izložbu ćemo malo sačekati jer sam imala jedan težak period kad nisam imala vremena da se posvetim slikanju, ali sam zato u tom periodu pisala i u pripremi je moja druga knjiga. Ja sam se nadala da će izaći do sajma knjige u Sarajevu, međutim neki su zastoji bili, tako da do jeseni mislim da će izaći nova knjiga. Isto tako bit će bogata i raznovrsna kao i prva, jer prvi dio je svaštarica, znači do pola knjige otprilike su pjesme na razne teme posvećene, mislim, mlađoj populaciji. Drugi dio su pitalice, pogađalice ili smaralice, tako sam ih nazvala, smaralice, jer djeca kažu kad ih nešto zapitkujemo da ih smaramo. To su stvari stihova zagonetke. Pisano je o određenoj životinji, nekom drugom pojmu, i zadnji stihovi, zadnji stih daje u stvari rješenje djece da jednostavno izgovore šta je rješenje te zagonetke. Prije svega hvala vam puno na izdvojenom vremenu za razgovor, za našu televiziju. Želimo vam u narednom periodu svu sreću i uspjeh u aktivnostima koje planirate. Hvala lijepo, hvala i vama što ste me pozvali da budem gost vaše emisije. Zvali ste me u jutarnji program, međutim okolnosti eto su takve da nisam mogla. Hvala vam na vašem vremenu, na vašem interesovanju, a drugom prilikom, ako Bog da, i u jutarnji program. Hvala puno. I pozdrav svim gledaocima vašeg programa.